večna izjava. A možemo li samo jedna zajednička slika ispred? Lijepi, onako prirodni način uvežemo sve turističke agencije, sve predstavnike turističkog sektora da se napravi i da se promovira dodatno nakon završetka projekta ovaj naši rezultati projekta. Jer većinom projektima kad završe projekti nekako sve to padne u drugi plan. A mislim da ovaj projekt putem DEM-a poprilično ima i svrhu i mogućnost da se razvije i da se nastavi da zapravo dalje raditi. Tako da će taj naš okrugli stol biti idući ovaj četvrtak u 11 sati, već sad imamo ovaj najavu iz grada Makarske da će nam se pridružiti neke turističke agencije, ali evo i vama, dakle možete slobodno ovaj, svi doći jer od nekih 9 ujutro do 6 na večer bit će zbilja onako pregršti svih tih događanja. Znači, mi smo jedna tvrtka iz Zagreba koja se bavi i biološkim istraživanjima i promocijom, znači edukacijom o biologiji, o ekologiji, zaštiti okoliša. Te nam je drago i počašćeni smo da već drugi put sudjelujemo u ovim radionicama, surađujemo sa gradom Makarskom. Ovaj put smo održavali znači, radionice i za osnovne škole i za srednje škole, te za korisnike Udruge Sunce. Imali smo i edukativnu šetnju, edukativni obilazak kroz botanički vrt. To je neka ko škola o prirodi, kada su se, znači, djeca su mogla vidjeti iz prve ruke biljke, prepoznat biljke. Imali smo i pripremljeni dihotomski ključ, tako su djeca uz pomoć tog ključa mogli biti pravi biolozi i odrediti koja se vrsta biljke nalazi pred njima. Za one mlađe smo imali pripremljene igre Memory, igre Pictionary, kada su na neki zabavni način kroz igru malo učili o biljkama, učili o endemskim vrstama, koje su i neki ono, dio ovog projekta. A na kraju imali smo i prezentaciju i natjecanje o prepoznavanju biljaka, kako je znači, u Kutovom blatu imali prepoznavanje ptica, tako smo imali prepoznavanje biljaka i najbolji su dobili i nagrade. Pozdrav svima u ime učenika i djelatnika koji su sudjelovali u ovom dvodnevnom, mogu reći trodnevnom radionici. Sudjelovalo je 5-6 razreda, ukupno 98 učenika. Na neki lijepi način su boravili na otvorenom, a koristili su informacijske tehnologije, to im se strašno svidjelo, znači endemic pathway, jel tako, gdje su učenici oduševljeni i mislim da takav način učenja i ostaje trajno i da ćemo ga pokušati provoditi i unutar našeg školskog vrta putem te aplikacije. Zahvaljujem se i gradu što je prepoznao ovakvu vrstu aktivnosti i mislim da bi takvih aktivnosti trebalo bi se više. Hvala. Zahvali smo što smo dio projekta, što su i djeca s teškoćama uključena u ekološki projekt IPA. Radionice danas u Kotišnju su bile vrlo zabavne, vrlo poučne i što je najvažnije prilagođene našoj djeci. Sigurni smo da će se djeca vrlo rado vraćati u botanički park Kotišina i da je ovo početak jednog kvalitetne suradnje i rada. Makar našu mimo već dugo surađujemo, ali evo nastavak znači, posjeta botaničkom vrtu Kotišina, a evo danas smo čak i nešto razgovarali o izletu u Mosta, tako da vjerujem da će projekt postići svoj cilj, a to je povezivanje ovih naših krajeva i uključivanje svih zainteresiranih činjenica.